svečanom sjednicom u Novom Vinodolskom obilježeno je 145 godina organiziranog turizma. U našem gradu, gdje je tradicija organiziranog turizma, kako smo čuli od Barbare, traje još od izgradnje prvih privatnih kupališta, to je još davne 1878. godine. Zahvaljujući zimzelenoj vegetaciji, blagoj mediteranskoj klimi, čistom moru i zraku te bogatom kulturnom nasljeđu, Novi Vinodolski je već tada postao jedno od prvih turističkih mjesta ovoga primorskog kraja. 1886. godine u Luci se radi prvo javno drveno kupalište koje se kasnije seli u uvalu Lišanj. Čime počinje formiranje kupališno-turističke zone Novog Vinodolskog. Nedugo zatim, 1892. obitelj Potočnjak gradi prvi novljanski hotel Lišanj koji je otvoren 1894. sa 8 soba i jednom društvenom prostorijom. 1896. građevinski poduzetnik Ivan Mažuranić izgradio je hotel Slavulj, a istodobno još jedan građevinski poduzetnik Stjepan Piškulić počinje graditi i treći novljanski hotel San Marino. Izgradnjom hotela i pojavom prvih turističkih posjetitelja stvorila se potreba za gradnjom komunalnih objekata opće namjene. Pa se tako 1884. gradi vodovod, obalni put kao kod šetališta i novo kupalište sa 60 kabina. Godine 1902. osniva se društvo za poljepšanje Novog i okolice, a 1909. Novi je proglašen morskim kupalištem i klimatskim lječilištem. Novi Vinodolski se u narednom razdoblju sve više razvija. Danas je on popularna turistička destinacija čiji hoteli, autokampovi, dvije marine, apartmani i sobe u privatnim kućama nude smještajni kapacitet za preko 10.000 turista dnevno. 145 godina jedne destinacije znači da ste znali očuvati sve one resurse, od povijesnih resursa, kulturne baštine, povijesne baštine, prirodnih resursa. Zato danas Novi Vinodolski jest, ja bih rekao, u vrhu planinskog, ali i hrvatskog turizma. I kao što je Goran rekao, ima sjajnu priliku razvijati se pravim putem u pravcu održivosti, u pravcu kvalitete i u budućnosti u sljedećih 145 godina. Turizam u Novom Vinodolskom je primarna gospodarska grana. Turizam danas u našem gradu nosi ulogu primarnog sektora. I da iz godine u godinu postaje sve izazovnije odgovorno pomiriti prostor i potrebne infrastrukturne kapacitete, pratiti trendove i pritom zadovoljiti potrebe turista. Tijekom niza godina u našem su gradu kreirane tradicionalne manifestacije, razvijani smještajni kapaciteti, stvarana turistička ponuda, razvijana infrastruktura, a ono što je doprinijelo atraktivnosti naše destinacije zasigurno su dvije nautičke marine i specifična nautička ponuda. Uspješnu turističku priču čine i zalaganja svih pojedinaca. Svi vi, dragi moji sugrađani, koji ste svojim radom tijekom niza godina doprinijeli stvaranju destinacije Novi Vinodolski, te koji danas svojim radom u turističkom sektoru kreirate našu destinaciju i širite pozitivnu sliku našeg grada, vama čestitam ovih 145 godina turizma. Također, iskoristit ću prigodu čestitati obitelji Palenkaš 25 godina uspješnog poslovanja u vinogradarstvu i vinarstvu, koja je obogatila našu ponudu i svojim proizvodima i uspješnim projektima privlači brojne posjetitelje i enoljupce. Adut Novog Vinodolskog su i dvije marine. Dvije prekrasne marine i ono što je prethodno rečeno, evo i moj Rab je uz Novi Vinodolski jedan od rijetkih turističkih gradova na Jadranskoj obali i otocima koji ima dvije marine. Ja vjerujem da će to dodatno učvrstiti i pozicionirati Novi Vinodolski i na turističkoj, ali i na nautičkoj karti svijeta i Europe, budući da je Hrvatska danas najjača, najsnažnija nautička destinacija kad govorimo o nautičkom čarteru u svijetu. Gotovo 40% nautičkog čartera se odvija u Hrvatskoj. Od smještaja se posebno ističe hotel Novi Spa Hotels i Resort. Sa 5 zvjezdica sa jednim od najvećih i najopremljenijih wellness centara u Europi, te hotel Lišanj sa 4 zvjezdice idealan za obiteljski odmor. Postoji ogroman potencijal u Novi Resortu koji, ja mislim, svaki dan jednostavno mora ići prema naprijed. Imamo priču Lišnja koja, mislim, da pokazuje kako se zapravo u turizmu treba raditi. Vlasnici obitelja Daković koji su ovo preuzeli 2015. godine su do sada uložili preko 20 milijuna eura, a u planu su i dalje ulaganja. Kad sam došao u ove krajeve pred 5 godina, nisam ni znao
koliko je to zapravo i na neki način vinska priča, pa sam onda upoznao gospodina Pavla Vinca, počestitke za 25 godina. Dušu grada Novog Vinodolskog predstavlja bogato kulturno nasljeđe. Na njega se nadovezuje kristalno bistro more, raznovrsne plaže. Grad i okolica bez industrijskih zagađivača, brojni vinogradi, te uređene biciklističke i planinarske staze, vidikovci i šetnje. Već ću ti poslat sestricu, već ću ti poslat sestricu. Od ove prekrasne tradicionalne pjesme koja čini jednu kulturnu baštinu i itekako važnu ponudu u turizmu koju druge destinacije možda nemaju. To je ono što je autohtono, ali to je ono što je gost danas traži. Kad dođe na destinaciju, on želi doživjeti destinaciju. Turistička zajednica Novog Vinodolskog dobila je i novi logotip. Logotip je nastao u suradnji sa tvrtkom Batego i ovdje prisutnim grafičkim dizajnerom Zoltanom Djekijom, koji je veoma savjesno prionuo poslu i konstruktivno posložio sve bitne elemente koji obilježavaju naš novi. Boje su bio veoma bitan način komunikacije, naročito u marketingu koji je usko vezan za turizam, pa je tako i naš logotip veseo, razigran i šaran. Sunce i more i dalje su naši aduti zbog kojih smo najviše posjećeni, a žuta i plava, osim što su boje našeg logotipa, boje su i našega grada. Valovito more napravljeno je upravo tako da podsjeća na hrvatski pleter. Kula Turnac i naš zvonik prepoznatljive su vizure našega grada koji pričaju o povijesti, o našoj kulturi, o bogatoj građevnoj i sakralnoj baštini, te su tako neizostavni dio svake naše priče, pa tako i logotipa. U pravcu održivosti i kvalitete, Novi Vinodolski se kao turistička destinacija razvija dalje.